8-7 za Hrvatsku. Odlična igra Marija Lichtenstein na mjestu dizajčice, na mjestu tehničara. Puno vrijeme daje Ivica Jelić šestorki u kojoj vjeruje, uostalom to je i stil Ivice Jelića. Šestorka koja za Hrvatsku ovdje na ovom prvenstvu nastupa je Leto, Sisković, Jelić, Lichtenstein, Rimac i Gordana Jurcan. Kao libero ulazi vrlo intenzivno Marija Anzulović, vidite ju tamo u plavom dresu. Zaista vrlo rijetko odustaje od šestorke koju ima, vrlo rijetko mijenja. Ova igra sa liberom ga očito na neki način njemu samom omogućava da ima sigurnu igračicu, jer Marija Anzulović je sasvim sigurno ta igračica na poslovima prihvata servisa, na obrambenim zadacima, da ima jednu raspoloženu, doduše malo ozlijeđenu Barbaru Jelić. Jedinu izmjenu koju je ozbiljno napravio je bilo kad je u drugom meču protiv Kube zamijenio Patriciju Daničić. Pustio u igru Ingrid Sisković, od tada Ingrid Sisković je cijelo vrijeme u igri, evo i sada je ona bila zadnja koja je dodirivala loptu Elise Togu. Ponovo iz druge crte. Kačatori. Anzulović. Dobar napad, međutim odličan blok Taljanki na Gordanu Jurcan. Sada jedna visoka prebačena lopta. I odličan blok, ipak Taljanke čuvaju, Taljanke se brane. I nije bilo koordinacije, dvije igračice su se naše sudarile želeći obraniti loptu. 9-8 vode Taljanke. Još jednom Mauricija Kačatori. Pokušala je Lichtenstein prevariti blok talijanski, nije je uspjelo. Naša lopta 9-9. Barbara Jelić nije na ovom natjecanju, ako ste možda očekivali, najuspješnija, najbolja napadačica, ali je izuzetno korisna u hrvatskoj ekipi. Na svu sreću sada Marija Lichtenstein ima i s druge strane Natašu Leto. Dobro je postavljena, dobro svoj posao